dvije momčadi koje su sredinom tjedna ostvarile plasman u polufinale Hrvatskog kupa odmjerili su snage u prvenstvenom susretu 17. kola HT prve lige u Zaprešiću, gdje je Inter dočekao aktualnog prvaka i vodeću momčad prvenstva Dinamo. Zaprešićani su uspjeli povezati dvije prvenstvene pobjede i približili su se sredini ljestvice, pa je Samir Toplak istaknuo kako njegova momčad u ovom susretu jednostavno može uživati. Na Dinamo je pak morao bez kažnjenih Brezovca i Muhara, a nije bilo ni ozlijeđenog Mamuta. Modri su s druge strane u Zaprešiću započeli posljednji ovogodišnji natjecateljski tjedan u kojem ih još čekaju Anderlecht i Hajduk, pa je Nenad Bjelica očekivano odmarao neke igrače, a u Dinamovu kadru zbog ozljeda nije bilo Moharamija, Ademija, Majera, Budimira i Marina. Čekali smo na nešto zanimljivo sve do 22. minute, a tad su Modri poveli. Konđor je tukao s ruba kaznenog prostora, lopta je se odbila od Šimunca i u visokom luku prevarila Matkovića za 1-0 gostujućem momčadu. U 26. minuti opalio je Gojak s 25 metara, no lopta je otišla preko gola. U 33. minuti jedina prigoda za Inter, Rak je ukrao loptu, sjurio se prema Dinamovim vratima, tukao iskosa, no Zagorac je bio na mjestu. U drugom poluvremenu, u 51. minuti, Zaprešićani su ostali s čovjekom manje na terenu nakon što je Jasmin Čeliković zaradio drugi žuti karton zbog povlačenja Šunjića. Dinamo je to ubrzo iskoristio i u 60. minuti došao do povećanja prednosti. Nakon kombinacije Šituma i Stojanovića, Dinamo Branić je ubacio na drugu vratnicu, gdje se sjajno snašao Petković i efektno škaricama povisio na 2:0. Samo 3 minute kasnije, u 63. nakon udarca iz kuta, dva puta je pokušao Leovac. Prvi puta je taj udarac blokiran, drugi puta je završio preko gola. U 67. minuti Zaprešićani su ostali bez svog stratega, bez Samira Toplaka, kojeg je sudac Batinić isključio. Minutu kasnije, u 68. Postojnski je pokušao iz slobodnog udarca s velike udaljenosti, no Zagorac je to lakoćom obranio. U 69. minuti Petković je ostavio dobru povratnu loptu za Menala, no Dinamova pričuva nije se najbolje snašla i tukao je preko vrata. U 70. minuti još jedan udarac iz kuta, nakon kojeg Lešković tuče glavom, no Matković je priseban i mirno hvata tu loptu. Do kraja nismo vidjeli ništa značajnije, Dinamo je rutinski došao do nova 3 boda i vratio 9 bodova prednosti na ljestvici. Pa mislim da smo rutinski pobjedili, nije pobjeda bila ni u jednom trenutku u pitanju, pogotovo nakon isključenja njihovog igrača. Dominirali smo utakmicu, imali bolje šanse, zasluženo pobjedili. Znači, do 50. minute smo bili jako dobri. Taktički su savršeni, prvu polovinu nismo dali ništa. Dobili smo odbijanac gol, malo peha, malo zakašnjene reakcije, ali mi smo isto imali situaciju Raka, tako da baš sam bio zadovoljan. Bili smo agresivni, znači ništa se nije dešavalo. Onda sam potrošio 5 minuta u slačionicu Jasmino ukazujući da ne smije dobiti drugi žuti i ne smije dobiti. Sad se sjećam malo ko idiot jer sam 5 minuta potrošio na to. On je izdržao pune 3 minute. Nakon toga utakmica bila gotova. Morate priznati, nakon toga s 10 igrača nije više bilo moguće se vratiti. Pogotovo jer nismo imali nikakve onda više na klupi rješenja koje bi mogli vući. Ovako da smo ostali s 11, vugli bi neke rošade pa išli riskirati. Ovako je bilo rješeno.